ideja već postoji dosta dugo, međutim turistička zajednica ove godine iskoristila valjda priliku da po prvi puta napravi street art festival u suradnji sa likovnom udrugom More. U stvari ideja je da se zaživi i drugi red ulica koje nisu znači na samoj obali i da u stvari iskoristimo potencijale koje imamo ovdje, a to su ljudi koji su kreativni, ljudi koji rade nekakve primijenjene radove i da se pokaže u stvari što imamo. Znači ima svega. Ima svega. Ima, znači, od slika, rukotvorina, dječjih radionica, znači sve ono što ljudi u stvari rade svojim rukama. Šta djeca sad rade? Djeca sad rade zastavice koje bi trebale visiti u toj ulici, na taj način je oživiti. Rade vinjete, vodičke vinjete, odnosno male detalje vodica. Radu djeca lutke, ja im samo pomažem. Samo radimo pomaže. Rutke kad neko nema novaca može sa puno mašni napraviti puno lutke. Jel ti pomažu, oni su dobro pomažu? One mi pomažu, sada ti tu veži mašnicu, Kate. Da. Tako. Reci mi šta misliš o ovom festivalu? A služe, meni je uvijek lipo. Uvijek da su lipo. Dica zadovoljna, to je nešto najljepše. Smiješak, ajmo sjeći Germani! Iza je radionica Moj svijet, izrađuju se lutkice od drvenih kuhača i tila i tu su također i torbice, zatim imamo radionicu kukičanja ribice Morski svijet, imamo također radionicu magneta i izložbu fotografija i izložbu također slike naših lokalnih umjetnika. Iza toga slijedi još i glazbeni dio večeri, pa zatim predstava Kaleidoskop. I naravno šetači na štulama koji će također biti vrlo atraktivni i vjerujem da će privući još veći broj publike. Kad godine sprema još možda proširenje ovakvog festivala uz još li dodate sadržaje ili... Tako je, pa naravno ovo je prvi puta i vidim da je odaziv jako dobar, ljudi su vrlo zadovoljni sa inače izgledom ove ulice koja je praktički baš živnila sa ovakvim izložbama i radionicama i dogodine ćemo naravno proširiti i na druge ulice, ali i pozvati još više umjetnika da izlažu svoje radove. Pa evo, ja sam tu doma, pa smo odlučili prvi puta na fasadu naše galerije postaviti imena gradova u kojima su se radile milenijske fotografije. To je u 16 godina bilo u 183 grada, 4 države, 500,000 ljudi. Ljudi kad prođu ili tražu svoj grad. Pa je bilo, a gdje je moj? Jer ima slučajeva da su kopirali, odnosno malo nije prava milenijska fotografija, ali sada eli, kad dobiju certifikate, znači ipak neka vrsta zaštite, samo ovi gradovi mjesta u kojima se rada milenijska će dobiti certifikat. Zove se Marijana Matić i predstavljam se sa svojim rukotvorinama. I kako vam se čini ovaj festival? Moje prvo izlaganje i uopće vidjeti kakva je reakcija ljudi na njih, baš dobro. Pozitivno, znači podržavate ovo? U svakom slučaju. Trebalo bi biti više, recimo jedan u 8. mjesecu.